Braćo i sestre, sigurno se sjećate rujan 2001. godine kad je bio teroristički napad na SAD u New Yorku, na engleskom i već to ušlo u normalnu vokabularu da kažu 9-11, misleći na broj 9 i 11, odnosno 9. mjesec, 11. dan, kad su oni avioni se zabili u zgradama u New Yorku, svjetskog trgovačkog centra. Sve kamere su bili uperene prema tim zgradama i svi smo mogli uživo gledati. Ja znam da sam ja uživo gledao. Želim vam nešto ispričati što je se dogodilo taj dan u onim zgradama. Avioni su se zabili tamo oko 75. kata, a zgrade su imali 113 katova. To znači, u tim zgradama se zateklo stotine ljudi iznad udarca aviona i ti su ljudi bili živi mrtvac. Nitko od njih nije preživio. Nitko. Oni su samo gledali prema dolje i vidjeli požar, znajući da umiru. Neki su čak skočili u smrt. No, to je bilo vrijeme i mobitela i telefona, svi su imali mobitele, pa su imali priliku nazvati svoju rodbinu, odnosno ljubljene osobe u životu, da se, evo, oproste od njih. I to je zaista jedan trenutak gdje čovjek počinje razmišljati o životu. Dakle, koga zvati, što reći? Znajući da umireš za nekoliko minuta. Pročitao sam razmišljanje jednog američkog teologa i on je imao priliku preslušati neke snimke tih zadnjih razgovora i pročitati transkript, odnosno tih zadnjih razgovora. I uglavnom, nekoliko stvari su izašli na površinu i zanimljivo, svi su govorili iste stvari. I tamo je bilo ateista, agnostika, muslimana, tamo je bilo i katolika, kršćana, svega i svašta. Dakle, međutim, čovjek je čovjek. I u tom trenutku ti ljudi su govorili iste stvari. Zato što kad si pritisnut smrću i kad vidiš da je došlo do kraja, nekako ono najljudskije izađe iz tebe. I vjerujte mi, nitko nije razgovarao o tome što su jeli ili pili, nitko nije razgovarao o tome gdje su ljetovali, nitko nije razgovarao o športu, niti o politici, nitko. Sve je to palo u vodu. Znate što su ljudi govorili? Najviše su ljudi vapili, možda je na engleskom malo sočnije, ljudi su najprije zavapili oh my God, Bože moj, Bože moj. Tražili su Boga, vapili su Boga. Drugo su ljudi vapili, odnosno zvali su svoje ljubljene osobe i svi su tražili oproštenje. Svi. Svi su opraštali i tražili oproštenje. Nadalje, što je meni najzanimljivije, ti jadni ljudi koji su umirali, zanimljivo, ulijevali su nadu kod drugih ljudi. Dakle, drugi ljudi koji su bili na sigurnost su imali veću paniku nego oni koji su umrli. Čak su znali reći, ne brini, vidimo se, da bi poginuli za koji trenutak. Nada. Dakle, nada. Ufanje. Ali znate šta je meni najprirodnije? Kad su analizirali koga su to ljudi zvali, naime, imaš u obitelj, imaš oca, imaš majku, imaš brata, sestru. Ljudi su tražili svoje mame. Ljudi su tražili svoje majke. Ima jedan vrlo dirljiv govor gdje jedan nije mogao nikoga dobiti pa je zvao hitno, tamo je broj 911, ono hitna intervencija, i on zove, dobio neku operterku tamo i on govori, gledajte, ja sam taj, molim te, uzmi ovaj broj i zovi moju mamu i reci joj da je volim. Ljudi su tražili svoje majke. U trenutku smrti su ljudi vapili svojim majkama. Osim što su ljudi zavapili Bože moj, mnogi su ljudi vapili majko moja.
Braćo i sestre, ima nešto prirodno, urođeno, utkano u čovjekovoj duši i u čovjekovom srcu da traži svoju mamu. To je prirodno. Zato što smo svi na svijet došli preko mame. Svi smo slušali otkud traje srce majke 9 mjeseci. To je prvi zvuk što smo mi mogli slušati 9 mjeseci, to je srce naše majke. I zato Isus kad je umiro na križ, je ostavio nam svoju majku. Svemogući Bog Isus Krist, koji je mogao nas spasiti i otkupiti, na koji god način on želi, je to učinio na način koji je čovjeku najrazumljiviji, a to je došao je preko žene, preko majke. I zato je to nešto neobjašnjivo koliko mi volimo Gospa. Netko će reći, ma ona je nepotrebna, ma Isus nas je mogao spasiti kako hoće i On je nas spasio, On je jedini spasitelj bez posrednika, kako znamo neka naša odjeljena braća u kršćanstvu reći. Međutim, Isus je odlučio nama doći preko jedne žene, odnosno preko majke, preko Gospe, preko Marije. Zato mi ju tako volimo. Zato diljem svijeta, posebno u našem hrvatskom narodu, ljudi hodočaste Gospu, ljudi mole devetnice, kao što vi činite u ovoj župi, kao što ste večeras učinili. Dakle, jedna nutarnja čežnja za majkom. I ono što možda najviše vole, možda ne znamo to verbalizirati, izgovoriti, ali ono što nas vuče k njoj, posebno onaj prirodni instinkt za imati majku, to jest što ona je ono što bi mi svi htjeli biti. To je bezgrešna, savršena. Bog je nju postavio pred nama da se ugledamo u nju, jer ona jest ono što bi mi trebali i mogli biti i hoćemo biti. I to zapravo slavimo za nekoliko dana, uznesenje blažene djevice Marije u nebeskoj slavi. Što zapravo slavimo? Mi slavimo to što ona nije mogla umrijeti. To je nemoguće da ona umre zato što je bila bez grijeha, a grijeh je smrt. Dakle, grijeh nije nešto prirodno. Znate kad kažu našem narodu, pa prirodno je umrit. Nije prirodno umrit. Ja vam kažem da nije prirodno umrit. Bog nije izmislio smrt. Smrt je nešto vulgarno. Smrt je neprirodno. Ako gledamo nebeske istine. Ne može smrt biti prirodna zato što Bog nije to izmislio, Bog to nije stvorio. To je nastalo našim grijesima. I zato je ona nova Eva, novo stvorenje, bezgrešno začeto. Zato, braćo i sestre, evo, ja vas molim, zaklinjem, budite bliski Gospi. Ako ste bliski Gospi, ona će vas voditi Isusu. Ona ne zna drugačije nego voditi Isusu Kristu. Zato imajte tu krunicu u džepu. Ne samo oko vrata i oko retrovizora, nego u džepu. Neka ona zrnca budu izlizane našim molitvama. Vi možete i razgovarati s Gospom, zato što Gospa nadilazi i prostor i vrijeme, ona je živa. Ona je kod Boga živa dušom i tijelom, to znači ona ne zna ni za vrijeme ni za prostor, ona može biti i ovamo i tamo, i jučer i danas i sutra. Dakle, ona je sve prisutna zato što je kod Boga. Đavao nju toliko mrzi, on toliko nju mrzi, zato što on kaže neki naši to da đavao više nju mrzi nego Boga. Zato što je ona savršenost, ona je stvorenje koja je prihvatila Božju volju, koja kad nije znala kako će se sve odigrati, rekla je ne razumijem, ali neka bude. Ne razumijem, ali neka bude. Zato ona je najveća vjernica, jer nije vidjela, ali je vjerovala. To je ono što Isus danas govori u današnjem evanđelju, da bismo imali vjeru kao grušćino zrno, premještali bi planine. Sad, kad ja to čujem da možemo premjestiti planinu, ja puno uđem u raspravu sa nevjernicima, što online, što ovako. Ljudi upiraju prstove, ajde ti vjerniče, premjesti sad ovu planinu, ne trebaš puno vjere, nego samo grušćino zrno. Što reći? Je li Isus zaista mislio
Znači, evo vidim brda, ovdje stao sam malo ono zalazak sunca, ima nekoliko brda. Tko bi se usudio reći, brdo, digni se i premijesi se tamo u more. U drugoj verziji evanđelja imamo Isus koji kaže da će se brdo premijesiti u more. Šta je to Isus govorio? Na što je Isus mislio? Braćo i sestre, prvo moramo zaista znati i razumjeti, čitati Bibliju. Kad je Isus ovo izgovorio, on to govori u Jeruzalemu i on je imao jedno brdo na pameti, a to je brdo Sion, a brdo Sion tamo gdje je hram, što predstavlja našu vjeru. Znate šta je Isus rekao suvremenim jezikom prevedeno? Ti da vjeruješ, ti bi tvoja vjera te svugdje vodi i tvoju vjeru možeš prenijesti svugdje i ti možeš obraćati druge. Posebno kad kaže da možemo brdo, čitaj vjeru, premijestiti u more, a more je simbol poganštine kod Židova jer svi neprijatelji su dolazili mora. On kaže, ako ti imaš imalo vjere, ti ćeš svog neprijatelja obratiti. To je Isus rekao. Nije Isus mislio da će mi doslovno iščupat neko brdo i baciti negdje drugdje. Ne može Bog biti protiv logike. Isus govori kao Židov prije 2000 godine koristit će slike. Dakle, ako imaš vjeru, tvoja vjera se može premještati, širit se. Tvoja vjera će okrenuti nekoga na dobro. To je Isus rekao. To je Isus rekao. Jer ako ne razumijemo to, možemo se frustrirati. Jer onda, ako samo treba gorušćeno zrno, vjera kao gorušćeno zrno, najmanje zrno, ja premjestim brdo, ajme meni šta. Mislim, a sigurno ne mogu premjestiti brdo. Evo, zato je tako važno znati, razumjeti, čitati Bibliju. Da biste imali vjeru kao gorušćeno zrno, premjestili bi svoju vjeru. Vaša vjera bi premještala srce ljudska. I to, braćo i sestre, je istina. To su oni vjernici, koji, to su one pobožne žene koji mole, mole, mole i okrene muža, odnosno i djecu. To je vjera. Neko ko moli sa vjerom i mijenja srce. Jer, braćo i sestre, molitva mijenja srce. Molitva mijenja srce. Samo bih nešto rekao za prvo čitanje. Doduše, to dolazi od jednoga proroka Habakuka koji priznaje nije možda najpopularniji, najpoznatiji, ali to ne znači da njegova poruka nije važna, da pače vrlo važna. I Habakuk, poput sviju nas, je postavio jedno važno pitanje. On je rekao, gospodine, dokad će ovo trajati? Pa gospodine, jel ti vidiš šta se događa ovim pravednicima, kako umiru, kako nepravednici dolaze i ubijaju? Pa gospodine, ako si živ, ako si svemoguć, ako si tu, gdje učini nešto? Dokle će ovo trajati? Svi smo to pitali. Kad umre dijete, kad mlada majka umre, kad mladi otac umre, kad neko pogine. Braćo i sestre, to je Habakuk pitao. Gospodine, zašto se ovo događa u mom životu? Zašto je ovaj taj dobio rak? Zašto je ovaj nedužan tako trpio? Ja mislim da bi svi mogli izreći neku nepravdu koju smo mi doživjeli. Habakuk postavlja jako dobra pitanja i poslušajte odgovor. Nakon što je Habakuk postavio pitanje, Habakuk je čak rekao, gospodine, mi smo ko ribe i nas love i jedu nas. Tako Habakuk je rekao u ovom čitanju. I nakon što je sve izrekao, tada gospodin odgovori i reče. Kaže on ovako, polako i čekaj. Polako i čekaj. Kaže ovako. Kaže, jer ovo je viđenje za svoje vrijeme, ispunjenje teži, ne bar. Ako stiže, polako čeka, jer odista će doći i neće zakasniti. Gle, propast će onaj čija duša nije pravedna, a pravednik će od svoje vjere živjeti. Od svoje vjere će živjeti. Znate, Habakuk je dobio odgovor, Bog mu je rekao odgovor. Habakuke, slušaj ovo, postoji jedno mjesto koje se zove nebo. I tamo ja sam glavni i ja donosim odluke, ja sudim. Ti živi u vjeri i ti ćeš dobiti nagradu tamo. Da pače, kad se zlo i dogodi i tragedija kad se dogodi,
ja imam toliko svjedočanstva i iskustava gdje dragi Bog, njegova providonosna ruka, jednostavno vodi povijest na takav način da on čak izvlači dobro kad mi činimo zlo. On to može. To nije izlika da činimo zlo, nego slava Isusu i dižemo ruku u slavu i hvalu što on, unatoč našoj zlobi, i ponekad kad proračunato činimo zlo, on nas toliko ljubi da on može izvući dobro iz toga. Ali, braćo i sestre, neka to ne bude izlika da činimo zlo, nego kad zaista padnemo i kajemo se, dragi Bog itekako može okrenuti povijesna zbivanja na dobro. Želim vam nešto ispričati iz mog osobnog života. Ja sam rođen u Torontu, u Kanadi. Moji roditelji su odselili kao mnogi naši 70. godine iz Hercegovine. U Torontu, ja sam tamo rođen, imam dva starija brata. I moji su roditelji teško radili prvi par godina u Torontu. Ja se toga ne sjećam, sam bio mali. Kad su taman malo stali na noge financijski. Kuća nam je izgorila do temelja. Do temelja. Dakle, taman je tata neki kredit izvadio za kuću. Nakon 8 godina rada, duple smjene, u klaonci svinja je radio. U jednoj noći sve smo izgubili, sve. Ja se toga ne sjećam jer sam imao samo 5 godina. Samo se sjećam sitnica nekih. Znate kako dijete pamti neke sitnice. Ja se sjećam dvije stvari samo. Sjećam se da sam taj dan igrao nogomet u parku s tatom, da smo vidjeli dim. Dakle, to su fragmenti, samo fragmente. Ona se sjeća kako mater je plakala. Ona se sjećam sutradan onaj miris paleža. To su samo tri stvari koje se sjećam. To je bila zaista velika tragedija za moju obitelj. I sad, da je lokalni svećenik, mi smo išli u Hrvatsku katoličku misiju, Džuku tamo, da je lokalni svećenik frata došao, Mare, ne boj se, ma Bog sve okreće na dobro, kako Pavel kaže u Rimljani 8:28, Bog surađuje na dobro svima koji god, ja ne znam da imam mater šamare, a mama ima ruku ko lopatu. Ona je plakala, ali je vjerovala. Teško je razumjeti u trenutku tragedije da Bog izvlači na dobro, znate. Jer samo vidiš ovo. Kao što Habakuk je samo vidio usko ovo. A znate, Bog vidi puno šire. I šta, zašto vam ovo pričam? Što je se konačno dogodilo? Prije 2-3 godine ja sam došao doma k mami i ja sam rekao mami, mi smo uvijek volim ići u stari park, naime, mi tamo više ne živimo. Mi smo se nakon tog požara odselili u zapadni dio Toronta. Ja kažem mami, mama, tata, zašto ste prodali onu kuću? Naime, to je centar grada, sad je to neki spomenik kulture ta kuća. Neka arhitektura iz 30. godina vrijedi 3 miliona dolara. Jer ko jeste ludi što ste to prodali? I bez razmišljanja, ta moja majka, mudra žena, kaže meni, pa sine, da smo ostali tamo u gradu, ne bi ti bio svećenik, ne bi ti bio salzijans. Naime, šta je se dogodilo? Moji su roditelji odselili u zapadni Toronto i baš tamo je neka škola, katolička gimnazija gdje su bili salezijanci, to je moj red, družba kojoj ja pripadam, to Sveti Ivan Bosko. I taman slučajno sam išao taman u tu gimnaziju, slučajno sam upoznao salezijance i, kako bi rekli, numer. Ali ima još nešto. Nakon što je kuća izgorila tata, kako je on to izvukao, ne znam, posudio neke novce, ovo ono. Cijela obitelj je prvi put došla u domovinu. Nakon, evo, to je prvi put da sam ja ovdje došao. Tata je htio nas malo podići. I mi sletimo u Zagreb. Trebali smo leti za Mostar. Let je, tad sam, čini mi se, prvi put čuo za buru. I let je otkazan zbog te bure. Treba negdje noćiti. Mama se sjeti da ima prijateljstvu kolegicu s kim je čuvala ovce tamo na Bledinje Bran planina. Imala broj, nju zvala, može, može. Ja, dva starija brata, to je jedna obitelj sa dvije sestre. Mi smo bili klinci, moj brat imao 10 godina, momčić mali. I tamo je bila čerka 8 godina i pitao nju, hoćemo se dopisivati? Može, to je sad moje nevjesta. Vidite kako
dragi Bog, njegova providonosna ruka vodi povijest. Božja je tragedija. Ali, braćo i sestre, ovaj čovjek, Bogo čovjek, Isus Krist, i ovo raspelo koje vi ovdje gledate, znate što ovo raspelo znači? Ovo raspelo znači i smrt, i bičevanje, i sve što je on prošao. Znate šta on to znači? Sve što vi prolazite, ja ću i gore proći, sve ću podnijeti, a čak vam neću reći zašto je to tako. Jer i on je vapio, Oče, ako je moguće, neka mi mojiđe ova čaša. I nije nam rekao u biti zašto je to tako. Ali je rekao, neću vam reći zašto je to tako, ali ja ću vam pokazati da ono zlo koje hara u tvom životu i koje tebe pogađa, nema zadnju riječ, nema zadnju riječ, nego ja ću uzeti svo zlo na sebe, svo zlo, to znači izdaja, kleveta, laž, bičevanje, smrt, i odnosno pljuvanje, i poruga, i sve, i smrt, i sve, i smrt ću uzeti. I pobjedio to, i uskrsnuo. I to je moja nada. Zato, ni jedna tragedija, ni bolest, kako Pavao zna reći, ni hladnoća, ni pučina, ni tuča, ni ovo, ni mač, ništa, ni pogibao, ni bolotinja, ne može. Zašto? Jer imamo spasenje Isusa Krista, on koji je sve preuzeo na sebe, je to pobjedio. Habakuk nije dobio takav odgovor, jer on još nije bio došao. Sada mi imamo ovaj odgovor. I braćo i sestre, to je nada, to je nada. Nema krize, nema krize, ne može biti krize. To je nada. Zato razmatrajte raspelo i razmatrajte Božju ljubav, odnosno Kristovu uskrsnuće. I molimo se za vjeru. I to ćemo večeras uklanjati poslije svjetljivim. Molit ćemo, ja ću se moći za vas, za vjeru, da se probudi, da se umnoži vjera. A kad čovjek ima vjeru, znate šta će mu reći? Ma on doslovce premješta svijet. On mijenja svijet. Najutjecajniji ljudi na svijetu su oni čiji su molitve uslišane. To su najutjecajniji ljudi na svijetu. Započeo sam ovu propovijed sa jednom pričom o gospi, ja bih zaključio s jednom pričom o gospi. Kad bi imao vremena, mogu cijelu noć pričati o gospi, toliko je volio. Ali ću jednu priču. U Americi, u SAD-u, bila jedna obitelj, pobožna katolička obitelj, koji oni su napravili jedan kućni oltar. Ta obitelj se okupljala oko tog oltara na molitvi. Tamo je bila Biblija, kip Majke Božije i raspelo, i ta obitelj se tamo okupla. Jedan dan majka je došla doma s posla i vidi kod oltara nema gospe. Gospa nestala. Traži, gleda, pita djecu, troje djece ima, pita sina, kćerku, gdje je gospod, niti svi šute, nema gospod. Nema gospod, nestala gospod. Nakon par dana majka je čistila sobu djece, djece su malena, pa je sa usisevačem ispod kreveta, jednom gospod ispod kreveta. I zove sina, mali ima 10 godina. I ona ga pita, sine, zašto si uzeo gospu i stavio gospu ispod kreveta? I kaže mali mama ovako, prije 2 godine, u vrtiću smo trebali izreći naše želje i pisati pismo Isusu za Božić i tražiti što želimo za Božić. Ja sam pisao pismo, dragi Isuse, ja želim za Božić jednog bicikla. I došao Božić ispod mora, on dobio čarak. I mali računa, ok, bio sam zločest, nisam bio dobar, pa ću ovu godinu biti, ove godine ću biti dobar. Okay, on je rekao, Isuse, u molitvi Isuse, bio sam zločest. Pa nisam dobio biciklo, sad ove godine obećano da će biti dobar, ali sljedeće godine tražiš biciklo i moraš mu da biciklo. I cijela godina je prošla i mali stvarno se trudio i molio i išao u crkvi i zadaću i sluša mamu i tatu i piše ponovno pismo. Dragi, ti su se prošle godine pitao sam za biciklo, a ti si mi dao čarape. Ove godine molim lijepo biciklu, znaš da sam bio dobar. I dobije božno jutro dojne gaće. Nije dobio biciklo. Sad je ljut. Cijelu godinu on strpljiv,
vidi on, Isus je nezgodan igrač. I sljedeće godine piše pismo, dragi Isus, već 2 godine tražim bicikl, dobar sam, to znaš. Prvu godinu sam mi dao čorape, drugu godinu sam dobio gač. Ove godine, ako mi ne daš bicikl, neću ti vrati mamu. Stavio Gospu ispod i rekao, neću ti vrati mamu. Ti meni bicikl, ja ću tebi mami dati. Sad gledajte ovako, braće i sestre. Taj mali, na jedan dječji način, je izrazio vjeru, ono što mi katolici vjerujemo o blaženoj Devici Marije, i taj odnos između Isusa i Marije. A znate ko je to? Isus bi sve napravio za svoju mamu. Sve. Ma ko to ne bi napravio sve za svoju mamu? Pa ja bi sve napravio za svoju mater. Sve bi napravio. Samo razlika, ja ne mogu sve napraviti, nisam Bog. Ali Isus je Bog i zato Isus može sve napraviti za mamu. Sve. I Isus ne može odbiti svoju mamu. Ne može. Ja ne smijem, ja imam 47 godina. Ja vidim, u čudu se gledam, znam, ne izgledam ko 47, malo mlađi izgledam, znam. Ja imam 47 godina i ja kad dođem doma materi 2 tjedna, ja ne smijem reći neću. Ja nekad kažem hoću i ne napravim. A ne smijem reći mami neću. Nikad. Isus ne može odbiti svoju mamu, to je nemoguće. U Kani Galilejskoj, kad nije došao njegov čas, on opet nije mogao odbiti svoju majku, pa je rekao, evo, parafrazirajući, majko, nije došao moj čas, odnosno ženo, ima jedan teološki razlog, neću sad ući u to, ženo, nije došao moj čas. Međutim, pretvorio je, dao je znak od onoga što, ono što je Marija tražila, on je dao znak. Dakle, pretvorio je vodu u vino, da bi na poslednjoj večeri pretvorio vino u krv, da bi na križu, obraćajući se majci, ponovno krv i voda teče iz njegovog boka. Drugim riječima, u Kani Galilejskoj Isus je u biti svojoj majci dao znak ono što će napraviti na križu, a to je spasenje. Sve na nogu jedne žene, sine, vina nema. I pokreće ona svog sina otkupitelja. Zato, braćo i sestre, molite se Mariji. Oda, tražit ćete vi svega i svačega. Međutim, kao prava majka, ona to filtrira. I prenosi ne ono što mi hoćemo, nego ono što mi trebamo. A ono što mi najviše trebamo je njezinog sina Isusa. I zato kad se njoj molimo, šta god mi pitamo, jedno ćemo sigurno dobiti, a to jest njezinog sina. Amen.